Evo, ako vam možete za početak reći vezano za događaje u Krastovici i pomoćivanju koje se tamo dogodilo od svijeta, što se zapravo dogodilo, ko se znamo? Možemo potvrditi da policija provodi kriminalističko istraživanje na dvije osobe vezano za događaj koji se dogodio u srijedu u mjestu Krastovice na petrinjskom području u kojem je napadnuta jedna osoba. Istraživanje se nastavilo danas, rezultirano prijateljima. Policija je tijekom današnjeg dana provodi hitne dokazne radnje nad osobom. Možete li reći nešto više o samim ozljedama nad tom osobom? U ovom trenutku ne možemo dati više informacija, a po dovršetku kriminalističkog istraživanja budemo javnosti o tom podijestiti. Ali privedene su i kakve osobe? Tako, dvije osobe, nad njima se provodi kriminalističko istraživanje. Dario Kačmarčik, Glasnogovornik Policijske. Radi na više lokacija zbog našeg samog sljeda. Dalje kriminalističkog istraživanja bilo ne možemo nešto više reći. Ja. Ova, to je stavljeno u početku, više nismo imali